Ja bih rekla da je to iznimno važno i zapravo sama činjenica da su se okolnosti, posebno u ovoj godini, drastično promijenile u smislu potreba i navika naših korisnika. Mi smo zapravo ne samo putem naše interne analitike, nego i putem istraživanja koje je napravila agencija Ipsos Puls zapravo željeli dobiti uvid u nove i promijenjene korisničke potrebe i navike. Što je pokazalo istraživanje? Istraživanje je pokazalo da zapravo osim što korisnici uvijek žele brži i kvalitetniji pristup internetu, znači žele veće brzine i žele više podatkovnog prometa, sada više nego ikada od svojih telekom operatora očekuju jednostavnost, fleksibilnost, transparentnost i uštede, odnosno žele na vrlo jednostavan način putem jednog klika, putem naprednih digitalnih alata upravljati svojom ponudom, aktivacijom i deaktivacijom. Žele da u slučaju da se odluče zapravo povezati više usluga, ostvare pravo na dodatne pogodnosti i ono što je iznimno bitno, ponuda mora biti transparentna, po mogućnosti bez ugovorne obveze, tako da smo mi sve te dodatne spoznaje zapravo ugradili u našu novu mobilnu i fiksnu ponudu. Da li teleoperateri u Hrvatskoj prate ovu krizu jednako kao i svi u drugim zemljama članicama, odnosno da li hrvatski građani i gospodarstvenici imaju istu uslugu kakvu imaju i ostale zemlje članice Europske unije? Ja bih rekla da u velikom segmentu čak i bolju, iz razloga što je naša tehnologija zaista vrhunska. Jel? Kad pogledate što smo mi sve izdržali i kako smo to uspjeli poduprijeti da korisnik zapravo nije ni osjetio što se događa, a događale su se neke tektonske promjene u pozadini. Možemo biti ponosni kako smo zapravo do sada popratili te nove potrebe i zapravo spremni smo za budućnost. Jel? Što god da se dogodi, mi smo tu da adekvatno popratimo. Najljepše hvala. Molim.